Hajde da pričamo o odnosu Zorana Milanovića prema Bosni i Hercegovini. Relativiziranje genocida u Srebrenici. Rekao sam da Srebrenica nije isto što je Holokaust. Nije isto što je Jasenovac. Jer nije isto. To je težak zločin sa elementima genocida. Zatim izjave koje su uvrijedile mnoge. Građanska država je daleki, daleki san i to je lijepa stvar, ali prvo sapun, onda partija. A onda i zadiranje u suverenitet susjedne države. Ja sam rekao da sam predsjednik Hrvatske, predsjednik hrvatskih građana, Hrvata, pa i na neki način i onih Hrvata koji žive u Bosni i Hercegovini. Zoran Milanović, predsjednik Republike Hrvatske, članice Evropske unije i socijaldemokrata, ne priznaje presuđeni udruženi zločinački poduhvat, nego ga naziva izmišljotinom. Koliko je štetan ovakav odnos predsjednika prema susjednoj zemlji ili je on uslijedio u najgorije vrijeme, dok u Bosni i Hercegovini traje ono što nazivaju najvećom političkom krizom nakon rata? Zoran Milanović postao je predsjednik Hrvatskog SDP-a 2008. a godinu kasnije i zastupnik u Hrvatskom saboru. Bio je i premijer te zemlje od 2011. godine do 2015. kada odlazi iz tog mjesta, kao iz funkcije predsjednika SDP-a 2016. Te godine suočio se s velikim skandalom kada je procurio snimak sastanka s predstavnicima veteranskih udruženja kako bi okončao njihove višemjesečne proteste, ali nije znao da ga snimaju. I taj zapis završio je u javnosti. U njemu govori da je Srbija šaka jada, a da Bosna i Hercegovina nije država. Komentarisao je i moguće odcjepljenje entiteta Republika Srpska. A šta ćemo onda mi? Hoćemo staviti Hrvate u Bosni i Hercegovini i državi sa Bošnjacima? Ma nećemo. Ipak, tvrdi da ne pretenduje ni na jedan dio teritorije Bosne i Hercegovine. Nakon 2016. povlači se iz politike do izbora 2019. na kojima pobjeđuje. U dvije godine rada mnogo je govorio o Bosni i Hercegovini. Ono što je najviše pogodilo dobar dio tamošnjeg stanovništva jesu izjave o genocidu u Srebrenici. Ja sam se do sad zaista i uistinu suzdržavao od komentarisanja izjava gospodina Milanovića na temu Srebrenice. Ono što mi je jako drago jeste da je hrvatska javnost pokazala da u Hrvatskoj nije moguće normalizirati negiranje genocida. Ne znam kako da to kažem jednostavnije, da nekog ne povrijedim. Naime, on o tome nema pojma. To što se dogodilo, operacija genocida ili oko Srebrenice, je najbolje, vjerovatno, najuvjerljivije dokazan zločin u istoriji međunarodnog pravosuđa. A tu je i ova izjava. To je laž, nije na rubu sukoba jer nemaju leba da jedu, dakle mogu se jedino sa kestanjima gađati. Takvim nastupima i izjavama samo antagonizira ljude u Sarajevu ponajprije i u ostatku Bosne i Hercegovine gdje su Bošnjaci u većini da su tu zajednicu. I bilo kakva mogućnost dogovora između hrvatske i bosanske politike postaje sve dalja. Prije nego što nastavimo s onim što Milanović poručuje Bosancima i Hercegovcima, hajde da vidimo kakvi su odnosi dvije zemlje kada se politika ostavi po strani. Za obje države, njihova granica je najduža kopnena koju imaju, to jeste duga je približno 1000 km. Bosna i Hercegovina za prvih 11 mjeseci 2011. u Hrvatsku je izvezla robe vrijednosti gotovo 900 miliona eura, a uvoz je iznosio približno 1.700.000.000 eura. To ove dvije države čini važnim vanjsko-trgovinskim partnerima. Uz to, Hrvatska je u posljednjih 25 godina prema investicijama u Bosnu i Hercegovinu zauzela drugo mjesto. Građani dvije zemlje još mogu posjećivati jedni druge samo uz ličnu kartu. Može li sve ono što Milanović govori i radi ugroziti ekonomske odnose? Efekti na ekonomiju kada je riječ o odnosima Bosne i Hercegovine i Hrvatske ne bi trebali biti značajni. Trenutna situacija i ovakva retorika može imati pozitivno dejstvo na BiH ekonomiju na način da stvaranjem negativne percepcije i animoziteta prema Hrvatskoj to se može preniti na hrvatske proizvode. Političke odnose svakako ovakvi stavovi jesu narušili.
Bošnjački političari Bakir Izetbegović i Šefik Džaferović komentarisali su Milanovićeve izjave, a to je činio i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić. I nisu jedini. Te izjave su za psihijatrijsko vještačenje, nema tu druge priče. Ali mislim da previše sebi stavljamo tenzije, stalno trkamo se ko ćemo odgovoriti jednom, drugom, trećem. Pa odgovorili smo već svi iz političke garniture, treba ih malo ostaviti, pričaju sami sa sobom. Milanović je najviše obrušio na Šefika Džaferovića, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz bošnjačkog naroda. Nazvao ga je udbašem i hostesom mudžahedina, a optužuje ga i za izjednačavanje Franje Tuđmana i Gojka Šuška sa srpskim zločincima iz Beograda. Vidim Džaferovića, sponzora mudžahedina u Zenici i Kaknju, kako dolazi u Vukovar. Znate šta dolazi? Provocira Srba. Ali nije sve tako krenulo. Nekada je govorio da će razgovarati sa Željkom Komšićem. Razgovarat ću praktički sa svima, potpuno svjestan legitimiteta i manjka legitimiteta gospodina Komšića. Tu je Milorad Dodik, tu je Republika Srpska koja je takva kakva je, ona je činjenica, u sve moje rezerve koje prema tome postoje. Tu su naravno i Bošnjaci kao brojčano najveći politički korpus u Bosni i Hercegovini. Tu su i Hrvati, Hrvat sam, hrvatski predsjednik i morat ću o tome jako brinuti. S jednim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine održava dobre odnose s Miloradom Dodikom, kojeg optužuju za rušenje ustavnog poretka zemlje, poticanje sukoba i međunacionalne mržnje i negiranje genocida. Na Pantovčaku je ipak imao specijalni tretman mimo protokola, pa mu je tako omogućeno slitanje helikopterom. Dodik i Milanović imaju jednu veliku sličnost, a to je taj populistički narcizam. A za Dodikove pozive na vraćanje izvornom Daytonu i osnivanje Vojske Republike Srpske, Milanović općenito smatra da su dobronamjerni. Kad bi ga se poštivalo, bilo bi sve u redu. Kako tumačim tu njegovu inicijativu? Pa nećete vjerovati, dobronamjerno. Mislim da su namjere sljedeće, da se pridržavamo Daytona. Posljednji u nizu događaja na relaciji Milanović-BiH bilo je otkazivanje posjete Travniku i Novoj Biloj. Zbog sigurnosnih razloga objavio ured predsjednika, a u Direkciji za koordinaciju policijskih tijela u BiH doznajemo da sigurnosnih rizika nije bilo prema njihovim saznanjima, te da su s hrvatskim kolegama obišli sve lokacije koje je trebao obići predsjednik. Milanović, iako sebe smatra predsjednikom Hrvata u Bosni i Hercegovini, nije pobijedio na izborima među hrvatskim državljanima koji tamo žive. Osvojio je manje od 3000 glasova, a Kolinda Grabar-Kitarović je na biralištima u Bosni i Hercegovini osvojila više od 32.000 glasova. Analitičari nisu iznenađeni ovakvom retorikom. Aerodrom u Zagrebu sve je potipano na Milanovićev prijedlog. Nije me iznenadila ni najmanje, i da je lijepo nije, i da mislim da je, ali ono gdje me je iznenadila, uspio nadmašiti Kolindu Grabar-Kitarović po štetnosti djelovanja. Ono što ja mislim da je tu najveći problem, što jednostavno nije briga. A saglasni su da njegova retorika ne donosi ništa dobro Hrvatskoj, a pogotovo Bosni i Hercegovini. Hoće li promijeniti odnos prema toj zemlji ili nastaviti put još dubljeg razdora, ako i suditi prema dosadašnjem intenzitetu izjava, znaćemo vrlo brzo.